Ekipa, došao sam. Halo, budite se. Ekipa, dok smo mi došli iz tog konzuma, moji zvjerići su već zaspali. Buđenje. Zvjerići. Šta je danas, nedelja? Joj, super, danas je slobodan dan. Šta ćemo danas raditi? Halo, zvjerići. Ko je ovo? Je to došao Medo? Medo Đuro je došao. Ej, zvjerići, budite se. Medo Đuro je došao. Hej, ejde, Kira, budi se. Neću još, pušti me još malo, tako mi se još spava. Još samo malo, please. Daj, Kira, pa došao nam je Medo. Ej, Alice, Riz, budi se. Došao nam je Medo. Kakav Medo? Ja spavam još. Medo, hej! Ekipa, što sam se prestrašio. Medo, Đuro mi je došao, jes. Hej, Đuro, budi se, Đuro, jesi živ? Đuro spava jako čvrsto, ekipa. Pa kad ste htjeli spavalicu, sad će vam tu spavat po cijele dane. Šta će vam uopće, Đuro? Bolje da smo uzeli Slavka, jel tako, ekipa? A dobro, ajde, dobar je Đuro. Ali kako ćemo ga probuditi? Đuro, buđenje! Đuro! Ja mislim da se on danas ni neće probuditi. Idem se ja šminkati i umiti, ekipa. I ekipa, ovo je moj set za šminkanje, nije li divan? Jedva čekam ga isprobati. Prvo ću si malo napudrati nosić sa sjajlom. Tako, super. Onda malo sjenila. Koju boju da uzmem? Uzet ću rozu. Tako. I malo samo obraščiće. Neću se puno danas. To. Malo parfemčića. Yes! Spremna sam, ekipa. Idem vidjeti se probudio Đuro. Ej, Alice, kako je stanje ovdje? Pa što još spava? Pa i Kira još spava. A ti? Ma ne mogu ga nikako probuditi. Ja gledam Netflix. A Kira, zašto nju ne probudiš? Kira, buđenje! Ajde, dobro, onako vas cijelo vrijeme čujem kako pričate. A šta je sa Đurom? Zašto se on ne budi? Zato što ti je on Medo i on će spavati vjerojatno cijeli dan, jer medvjedi samo spavaju, pogotovo ovako po zimi, hiberniraju kao nekakav zimski san i tako dalje. Dobro, ja se dižem, idemo pred zube. Ekipa, ovo niste čuli. Ekipa, baš sam si jučer nešto najela, pa sam sad to morala izbaciti van. Idemo nazad vidjeti. Pa Đuro još spava. Ja uopće ne znam, će se on probuditi u ovom videu, ekipa. Kad je samo došao jučer, uopće ga nismo čuli. Nešto je kasno došao, po mraku. Da, ja sam nešto čula, mislim da je bio već mrak, mi smo svi zaspali, ja sam se nešto bila probudila. Mislim da je kasno došao, poslije 9. Ha, ništa, onda neka odspava, pa se vidimo u drugom videu, ekipa, slažete se? Te, ekipa, obavezno nas gledajte, ne zaboravite like, subscribe i stisnuti ovo zvonce za notifikaciju, tako da vidite kada izađe naš novi video, da ne propustite naš novi video. Te, ekipa, like i subscribe i zvonce za notifikaciju, ne propustite naš sljedeći video kada se Medo Đuro probudi. Ćao, bok! Ovo je Medo naš, zvjerići su tu i kada želiš biti cool, dođi u konzum.